Lijep pozdrav cijenjeni gledatelji u vijestima Vinkovačke televizije. Deveti put za redom najuspješnijim kooperantima koji su u prošloj proizvodnoj godini postigli dobre prinose, grupacija Viro uručila je priznanja Zlatna repa. Zlatna repa uručuje se prema kategorijama proizvođačima koji su slatki korijen sijali na površini od preko 1000 pa do 10 hektara. Nagrađeni su unatoč iznimno lošoj proizvodnoj godini postigli uz pravilnu upotrebu agrotehničkih mjera prinose od 39 pa do preko 60 tona po hektaru. Svi su se složili da je prošla godina bila iznimno teška, te da su samim time i proizvodni rezultati bili loši. Zbog suše, prinos šećerne repe, što se tiče sirovinskog područja Županjske Sladorane, umanjen je bio za čak 40%. Ovogodišnja sjetva je pred vratima. Za potrebe Sladorane sjetva je do sada ugovorena na preko 8900 hektara. Poslovodstvo očekuje da će plan sjetve ispuniti te da će sirovinsko područje od preko zacrtanih 9000 hektara biti pokriveno u cijelosti. Budući da ove godine ulazimo u Europsku uniju, da imamo nove okvire, dakle ograničenje proizvodnje, kao što je poznato, šećerana Županja je dobila 67.500 tona, Virovitica 57.500. To je dakako ispod očekivanja koje smo imali i moram priznati da smo malo razočarani s tom podjelom kvota. Zapravo to je jedan šok za nas bio. Ja jednostavno ne mogu doći sebi, nije mi jasno zašto je to urađeno, zbog koga i zbog čega. I dalje ne bi o tome. Organizaciji Hrvatske udruge za promicanje prava pacijenata iz Splita u Općoj županijskoj bolnici Vukovar održan je dvodnevni edukacijski tečaj na kojem su liječnici i medicinsko osoblje kroz predavanje radionice upoznati s pravima pacijenata i korisnika zdravstvenih usluga. Riječ je o prvom ovakvom predavanju na području Hrvatske, a s kojim se želi nadoknaditi propušteno u obrazovnom procesu. Naime, nedostatak saznanja o pravima pacijenata smatra se kao dio općeg znanja, stoga je težnja na ugrađivanju ovog gradiva u nastavne kurikulume. Osim što sami pacijenti nisu upoznati sa svojim pravima, postoje određena istraživanja koja govore kako niti polovina zaposlenih zdravstvenih djelatnika nije sigurno o svoje poznavanje prava pacijenata. Mi smo primijetili da kad se govori o pravima pacijenata, da svi misle kad pročitaju recimo prava pacijenata, da znaju o tim pravima pacijenata, no međutim kad se počne razgovarati, onda se vidi koliko tu u stvari nedoumica ima. Ja? I u ovim predavanjima i tribinama koje smo radili, onda smo vidjeli u daljnjim kontaktima se primjećuje da se jednostavno ne zna što su prava pacijenata, što su prava osiguranika, što su, što su pacijenti, što su bolesnici, što su osigurani. Polaganjem vijenaca na posljednjem počivalištu obilježena je 202. obljetnica rođenja bana Josipa Šokčevića, koji je za sebe ostavio duboki trag u hrvatskoj povijesti. Josip Šokčević rođen je i školovao se u Vinkovcima, a u svom životu napravio je puno toga ne samo za Vinkovce, nego i za cijelu Hrvatsku. Veliku brigu je vodio o hrvatskom jeziku, a za nijednog bana prije i poslije njega nije bilo toliko kvalitetnih promjena koje su utjecale na razvoj Hrvatske. Na nama je zadaća da vodimo brigu na neki način o njemu, da se ipak nema baš puno gradova koji se mogu ponositi da imaju bana, tako da evo, radit ćemo i na tome zajedno sa Hrvatskim Sokolom da postavimo i spomenik banu Šokčeviću u Vinkovcima, tako da dostojno evo, možemo nositi njegovo ime i da svi oni koji dođu u Vinkovce znaju da je ovdje evo, živio hrvatski ban i da je on sad evo, kao posmrtno u svom gradu. Sport. Rukometaši Spačve sinoć su poraženi na gostovanju kod Vidovec Biosa, riječ je o utakmici 21. kola Premijer lige, rezultatom 28-26. Međutim, ovaj poraz za Spačvu potpuno je nebitan jer Vidovec Bios zelenima neće biti konkurent u ligi za ostanak, u kojoj se prenose bodovi samo iz međusobnih ogleda njezinih sudionika. Rezultatski nevažan susret Spačve će odigrati u subotu kada je domaćin Sisci. Zapravo, do kraja osnovnog dijela sezone Vinkovčani imaju dva krucijalna ogleda, oba domaća i to protiv Varteksa Di Caprija i Marine Kaštele, izravnih konkurenata u borbi za ostanak.
Vrijeme oblačno. S povremeno s kišom obilježilo je današnji dan uz maksimalnih 16 celzijevih stupnjeva izmjerenih u 14 sati. Sutra možemo očekivati podjednake atmosferske pojave. Jutarnja temperatura kretaće se od 4 do 9, a najviša dnevna između 11 i 17 stupnjeva celzijevih. Bile su ovo još jedne vijesti. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Ponovno smo zajedno u 18 sati i u emisiji Tu oko nas. Hvala na pozornosti. Doviđenja.